Milan Martić počinje Oluja, a ja spavam u gaćama. Zloglasni vođa Srpske republike Krajine davo je veliki intervju nekoliko dana prije odlaska u Hag. 4 godine znali su ga kao Dragana. Živio je u kući na kraju sela, jednom sobom, kuhinjom i kupaonicom. To mjesto nije napustio nijednog trenutka za 4 godine. I na što je strijema kuće mogao vidjeti, bio je potok s desne strane i nekoliko stabala voća sa lijeve strane. Te nedjelje, 21. travnja, selo u Šumadiji, saznaće se da njihov poučeni, šutljivi susjed nije Dragan, rastreseni umjetnik, čovjek koji se slučajno dobro razumio u ratovanje i koji im je davao umirujuće savjete za vrijeme bombardiranja, nego Milan Martić osobno. Posljednji predsjednik nekadašnje Republike Srpske Krajine i treći po redu među najtraženijim ratnim zločincima, u slobodnoj procjeni Carle de Ponte. Znatno mršaviji, u izlizanoj trenerci i natikačama, bez brkova, sa naočalama, bez dioptrije, prije bi posjetio na bilo koga drugoga nego na sliku krajiškog vojvode u maskirnoj uniformi kakvoga pamtimo. Pokušavao je objasniti zbunjenom susjedu. Znaš, to ti je kao vrijeme svinjokolja, ja sam na redu. 2-3 dana prije dolaska novinara, Milan Martić je saznao da je došao kraj skrivanju. Njegova mirnoća pokazivala je da je točno vjerovanje, da je i najgora izvjesnost bolja od neizvjesnosti. Izabrao je, otići će u Hag, da bježi više nije imao kuda, a nije ni htio. Prije odlaska ispričao je sve ono što mu se događalo od trenutka kada je kao vođa krajiških Srba pokušao braniti Kninsku tvrđavu do trenutka kada se našao u spomenutom selu, napušten od svih, osim nužne obitelji i 3-4 prijatelja, bez kojih doslovno ne bi imao što jesti. Bivši predsjednik Republike Srpske Krajine provodio je svoje posljednje dane na slobodi u najvećem siromaštvu. Tome je zateklo na mjestu policijskog inspektora. Ono što nam je Hrvatska nudila, bilo je samo zlo. Sada vidim da je Krajina bila samo moj nedosanjani san, da je nikad nisam ni doživio u pravom smislu. Ono što je moj duhovni otac Jovan Rašković zamislio, Hrvati nikada nisu prihvatili, a nažalost ni Matica Srbija, koja je s njim grubo obračunala kada mu je dala da ostvari onu politiku koju bi on odredio za Srbe u Krajini. Jovan je shvatio da može opstati samo uz moćne. Lobirao je kod američkog ambasadora Cimermana. Putovao je u Ameriku da se bori za našu ideju, teritorijalnu autonomiju. Da ga je netko podržao u Srbiji, uspjeli bismo ostvariti svoj san. Ovako, ovdje smo gdje smo, a ne može gore. Nisam mogao gledati kako na naše policajice stavljaju ustaške simbole. To nije mogao prihvatiti nijedan ponosan čovjek. Pobunili smo se, obratili se matici sa molbom da nas zaštiti. Nismo htjeli vjerovati da nas je ona izdala. Svjesno smo nastavili živjeti u zabludi do posljednjeg trenutka. Srpski narod nije imao kud. Ustao je kako bi branio svoju policiju. To se valjda nikada nigdje na svijetu nije dogodilo, da narod brani policiju. Pred našim očima bile su jame, Jasenovca i Jadovna. To nas je pokretalo. Tuđman nije krio svoje namjere. On je želio NDH. A mi smo naivno vjerovali u SFRJ i JNA. Nikada se nismo borili za Veliku Srbiju. Samo smo htjeli da ostanemo u Jugoslaviji, bilo kakvoj. Samo smo željeli ostati tamo gdje smo rođeni, u toj funkciji, ja sam stao na čelu policije. Počeli smo da se borimo, kako smo znali i umjeli, ali nažalost, od matice u koju smo se zaklinjali, nismo prihvaćeni. Kada više nismo imali kud, iz Beograda smo čuli poruku, mir nema alternativu, Srbija nije u ratu i nije ni bila. Bile su samo grupe dobrovoljaca, nikada vojska pod organiziranom komandom. Kada vratim film, ni dan danas ne mogu da vjerujem da je tako nešto moglo da se dogodi. Da matica izigra svoj narod. Naša najveća životna greška je što smo vjerovali svojoj matici. Godine 1994. Martić postaje predsjednik Republike Srpske Krajine. Pobjedio je svog prethodnika, Milana Babića. Krenule su glasine da je pobjeda namještena.
da ga je poslao Milošević, jer je slijepi poslušnik Beograda. Brojavanja međutim pokazuju da je imao oko 5000 glasova više od Babića. Točno je da se pričalo da su mi sredili pobjedu, jer sam Miloševićev čovjek koji ga bespogovorno sluša, njegova naređenja. Točno je i da me jesu podržavali, ali nije točno da su mi namjestili pobjedu i nije točno da sam slušao Miloševićeve naredbe. Kamo sreće da nisam ušao u te izbore. To mi je najveća greška u životu. Ja nisam želio vlast, nisam želio sve ovo. Situacija me izbacila na čelo tih događaja. Naivno sam vjerovao u priču da ćemo se ujediniti sa Srbijom, da će postojati neka krnja Jugoslavija. Prevario sam se. Kada sam postao predsjednik, vidio sam da od svega za što sam se borio neće biti ništa. Desetljeće poslije vidjelo se koliko je Jovan Rašković bio u pravu. Na njegovu sreću nije doživio da vidi kako mu se srušio san. Njegovo političko čedo, Milan Martić, nekoliko godina kasnije doslovno se probudio u trenutku kada mu se ruši san. Pad Krajine, 4. kolovoza, zatekao ga je na spavanju, baš kao i mnoge druge krajišnike, koji te 1995. nisu željeli vjerovati da je Krajina predana i da za samo 3 dana u Kninu neće biti niti jednog srpskog kuha. Očekivao sam da će nas napasti, ali kada, nisam znao. To prvo bombardiranje 4. kolovoza zateklo me na spavanju. Djeca su bila sa mnom. Morao sam ih danima pokazivati knjijenima jer su kolale priče da je cijelo rukovodstvo s obiteljima pobjeglo. Tjerao sam im ih da se igraju sa drugom djecom i kada im se nije igralo, nažalost, veći dio vlade je već mjesecima još od bljeska bio u Beogradu. Dakle, probudile su me granate. Istrčao sam van poludjeven. Nekoliko granata se pred mojim očima zabilo u zid pored. Sišao sam u podrum u pokušaju da stupim u kontakt sa komandom, da organiziramo odbranu. Nisam znao da je sve bilo izrežirano i pored toga, prvog dana obrane, bili smo u superiornom položaju. Hrvati su bili prodrli samo na Dinaru i Velebit. A onda sam dao naredbu da se civili povuku jer mi je pred očima bila slika zapadne Slavonije. Knin je bio neprekidno bombardiran. Nije moglo proći ni pola minute, a da negdje ne eksplodira granata. Želio sam da civili napuste grad. Nisam dao naredbu za povlačenje vojske. To je netko uradio meni iza leđa. Vojska me je ostavila na spavanju. Nisu me ni probudili. Bio sam okružen u Kninu bez vojske, vlade, civilne obrane. Iz Beograda mi je preko Milana Babića, koji je već mjesecima bio u Beogradu, sugerirano da ni slučajno ne tučen Zagreb. Postojala je samo jedna briga u Beogradu, ne tući Zagreb. A u tom trenutku NATO je bombardirao naše položaje i meni nije preostalo ništa drugo. Naredio sam da se granatira Zagreb, da se koliko toliko ublaži napad, ali shvatio sam da me komanda ne sluša. Uzalud sam ponavljao da tuku. Mile Mrkšić je bio ispoštovao naredbu iz Beograda i poukao raketne sisteme. Onda sam na HTV-u čuo poziv pučanstvu da može napustiti sklonište jer četnici nemaju domet. Bio sam skamenjen. Svi su se igrali iza leđa. Mrkšić je razumije. Bilo je pričanti priču. Shvatio sam da sam komandant bez vojske. Tumarao sam pješice kilometrima pokušavajući naći komandu, moleći ih da zaustave vojsku uzalud, konačno sam shvatio da je Krajina predana. Nitko iz Beograda čak nije ni pokušao da se u međunarodnim krugovima pozove na famozni plan Z4, koji su krajiški Srbi prihvatili pred hrvatsku operaciju. Naime, Milan Babić je u Beogradu već bio stavio potpis na taj papir koji Srbima nije dao skoro ništa i sa čijim prihvaćanjem se Martić nije slagao. Plan Srbima nije dao ništa osim 2 kotara, Kninski i Glinski. Sve ostalo je dobrovoljno trebalo vratiti Hrvatskoj. Martić je posljednji napustio Krajinu. Onda je prešao u Republiku Srpsku. Prikupio ono malo vojske koja je bila uz njega u 1 bataljon i stavio se na raspolaganje u obrane RS, koja je tada napadnuta sa svih strana. Tu je proveo skoro mjesec dana čekajući da se dogodi čudo i da se vojska vrati u Krajinu.
Kada je vidio da se čudo neće dogoditi i da je vrijeme da se oslobodi iluzija, došao je u Banja Luku. Bio sam u teškom psihičkom stanju. Mjesec dana nisam znao gdje su mi žena i djeca koji su otišli u koloni i takav sam smogao snage da se borim, bar za Republiku Srpsku. U Banja Luci sam ostao sve do Dejtonskog sporazuma. U to vrijeme Republiku Srpsku su još vodili Karadžić i Mladić. Bosanski Srbi su osjećali grižnju savjesti što nisu više pomagali krajišnicima u obrani, pa su se u pružanju gostoprimstva Martiću i njegovim izbjeglicama pokušavali iskupiti. Karadžića, krajišnika Mladića i cijelo rukovodstvo doživljavao sam kao braću. U to vrijeme svi su shvatili da smo ostali sami, da je Srbija digla ruke od nas. Radovan mi je pomogao. U porušenim selima podigli smo 100 kućica za izbjeglice sa Banije i Korduna. Srbiju više nitko nije spominjao. U to vrijeme javnost se pitala što je s liderom krajine, a on je bio u Banja Luci, povučen, baveći se poljoprivredom. Živio sam na selu, našao sam na neku napuštenu zemlju, gdje sam zasijao kukuruz i počeo uzgajati svinje. Ruke su mi bile pune žuljeva, ali bio sam miran, nisam molio za milost. Bio sam bez novca, bez ičega. Svojim primjerom pokazivao sam krajišnicima kako se moraju boriti, kako ne smiju izgubiti dostojanstvo. Nije mi bilo teško, navikao sam u selu Žagrović kod Knina, gdje sam rođen. Od toga siromašnijega kraja nema. Mnogi krajišnici su slijedili moj primjer. Bilo je mnogo napuštene zemlje. A onda je došao rascjep. U SDS-u Milorad Dodik je došao na vlast. Sa njim i nove nevolje za Milana Martića, za kojega više nije bilo sigurno u Banja Luci. Morao je tražiti novo utočište. Dodik je otvoreno rekao kako bi, čak i da mu nije obaveza, iz osobnog zadovoljstva mene izručio Hagu. Bio je to znak da moram ići dalje. Doživio sam još jedno razočarenje. Opet sam bježao od Srba. Na farmi su ostali moja supruga i dvoje maloljetne djece, a ja sam se nekim tajnim kanalima prebacio u Srbiju i došao sam ovdje, u selo Šušumadiji. Primili su me kao svoga, pod lažnim imenom, Dragan. Zahvalan sam mojim susjedima do groba, zbog načina na koji su me prihvatili. Oni su mi vratili vjeru u ljude i u srpstvo. Nikada nitko nije posumljao tko sam, a čak i da jesu, nisu to nikome rekli. Štitili su me. Do posljednjega svoga slobodnoga dana za njih sam ostao Dragan. Kad prebira po sjećanjima kako je provodio posljednje 4 godine, vrijeme u kojemu je svaki dan bio isti, najviše je mislio na Hag. Upuštanja nije bilo, osjećao se kao progonjena zvijer, baš kao što su se njegovi neprijatelji i nadali. Jedno vrijeme sam vjerovao da će u Srbiji prevladati neka struja koja neće dozvoliti izručenje građana Hagu. Ova vlast je međutim predlegla pritiscima, prekršila ustav i našao sam se u situaciji za koju sam vjerovao da se neće dogoditi. Ne želim utuživati nikoga, ni staru, ni novu vlast. Mogu samo žaliti što smo potpuno prihvatili pritisak zapadnih sila i što više nema nikakvog otpora. Kad sam vidio kakvo je stanje, razočarao sam se, ali sam shvatio da nema više nikakve alternative. Ne mogu sebi dozvoliti da se skrivam po pećinama, ne mogu ni da se ubijem, kao laiko, zbog djece, iako bi za mene bio najlakši put. Svjestan sam da nisam ratni zločinac. Jedina moja greška je to što sam nevin. Koliko sam ja ratni zločinac, znaju moji krajišnici. Koje volim više od svega, to znaju moji susjedi iz Žagrovića, koje više nikada neću vidjeti. To znaju moj narod, koji je doživio najveća poniženja, a koji je i dalje ostao najdostojanstveniji dio srpstva. Dok čeka da ga odvedu, Milan Martić kreći voće, sređuje vrt, trudi se ne misliti, a kad misli, onda pada u najdublju depresiju. Ne spremam obranu, vjerujem da su presude već napisane. Neću se braniti sam, kao Milošević. Moja obrana neće biti ničija kazna. Volio bih da me brani neki odvjetnik iz krajine. Ali sve je uzalud. Čeka me doživotna robija. Mene više nema tko spasiti. Možda kad bi Rusija stala na noge.
kad bi se ugasio taj sud nepravde, stvoren da sudi Srbima. Ali ja to neću doživjeti. Kad bih samo znao da će moj zatvor donijeti neku korist za krajišnike, to bi me usrećilo. Zbog toga bi pristao i da budem streljan. Ako će ova moja žrtva bilo što pokrenuti s mrtve točke, onda mi je zadovoljstvo da odem. Nažalost, znam da će moja žrtva biti uzaludna. Jedina utjeha mi je što ljudi koje volim znaju da nisam kriminalac ni zločinac. Sam moja krivica je što sam ostao vjeran svom nacionalnom ponosu. Živio sam životom sveca.